7 od 9. A to je skor naše nogometne reprezentacije u rujanskom dijelu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u Kataru. Bod u Rusiji, pobjeda na Slovačkom u gostima i posebno ona uvjerljiva na Slovenijom u Splitu. Vratila je krv u lice Zlatku Daliću i hrvatskom rodu. Kako je u stvari to nešto nevjerojatno. I nakon Rusije i posebno nakon pobjede na Slovačkom u zadnjim trenucima utakmice kada je Brozović, zadnji vezni, odlučio utakmicu, i tada skepsa se nadvila nad hrvatskim sportskim eterom. Pokušale su se naći neke skrivene rupe u kompoziciji Zlatka Dalića. I sumnja da li on uopće može to sve izvući do kraja. Pazite, pobjeda i neodlučeno. I tek nakon šamaranja susjeda u Splitu, priča se vratila tamo gdje je od početka i bilo mjesto. Opet maksimalno povjerenje prema vatrenima, hvalospjevi na odabiru igrača, rotacijama, pozicijama. Zlatko Dalić je opet in. I istina, stvarno smo dobili opet dobru atmosferu u ekipi. Opet je osmijeh trademark reprezentativaca i to sve bez Luke Modrića. Ok, nisu Slovenci Francuska, ali je sjajan pokazatelj kojim putem treba ići. Dobili smo Sosu, Barišić nije zapostavljen, Broz i Kova odlično funkcioniraju, Pašalić i Vlašić dobili su potvrdu da im izbornik vjeruje, Juranović je više puta imao promjenu ritma po boku, napad obrana od Eustahije Brzića. Stoperi korektni, posebno Lovren Čaleta Car, napad dobio širinu u Livaji, Krama konačno razigran. Ostvarili 7 vodova i napravili jednu sjajnu situaciju za sebe. Imaš tu 4 utakmice još puno posla, ali Poljud je poslao poruku koliko cijeni, koliko voli hrvatski narod svoju reprezentaciju. Bez obzira što neki pokušavaju da je obezvrijede, ovo je sjajna poruka. I ne sumnjam da će tako biti u Slavoniji u listopadu, da će ovo biti velika podrška i da je ovo što Hrvatska može, hoće i treba biti. U listopadu nas čekaju 2 utakmice, Cipar u gostima, Slovačka u Osijeku. Zaočekivati je i nakon tih utakmica da će ponosno na ljestvici i dalje biti prva Hrvatska.